Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji sa krova osnovne škole u Josipovcu Punitovačkom. Pitate se vjerojatno što sad ovdje radimo i je li doista ova kupola iza mojih leđa zvjezdarnica. Da, jest, jer ovdje u ovoj osnovnoj školi smješten je znanstveni centar Panonske Hrvatske. O čemu je riječ, što će se sve događati ovdje, saznaćete naravno u idućim minutama Impulsa razvoja. Josipovac Punitovački postao je središte regionalnog znanstvenog centra Panonske Hrvatske. Nakon regionalnih centara kompetentnosti i centara izvrsnosti, Osječko-baranjska županija i kroz ovaj projekt dodatno podiže razinu obrazovanja i ulaganja u djecu i mlade. Središte zbivanja jest osnovna škola Josipa Kozarca, no ovaj projekt obuhvaća puno širi spektar institucija i ustanova koje će surađivati i koristiti njegove kapacitete. Ovo je projekt koji provodimo već nešto više od godinu dana i zaista smo zadovoljni rezultatima, kako opremanjem, kako povratnim informacijama koje dobivamo od učenika, od odgojno-obrazovnih djelatnika i od ostalih institucija koje s nama surađuju. Izuzetno smo ponosni što smo ovdje okupili jednu izvrsnu ekipu zainteresiranih čimbenika, dakle od srednjih škola iz Đakova, iz Osijeka, od dakle drugih znanstvenih centara koji s nama surađuju, do Hrvatskog astronomskog saveza, do pojedinačnih edukatora koji nam se prijavljuju za odrađivanje edukacija, ali jednako tako izuzetan interes učitelja za dolazak ovdje za dodatno educiranje. I tu smo zaista ponosni što možemo doprinijeti pojačanju STEM vještina odgojno-obrazovnih djelatnika, jer STEM je zaista jedno područje koje se neprestano nadograđuje, neprestano se tu nekakve inovacije događaju i svi učitelji jednostavno moraju prolaziti edukacije i nama je drago što zapravo smo mi tu da im omogućimo taj dio. Drugi jako važan dio edukacija u našem centru je za rad sa darovitim učenicima. To je također jedno područje gdje djeca se isto neprestano mijenjaju. Svaka generacija je drugačija od one prethodne i svi učitelji zapravo i teže tomu da što bolje pristupe današnjim učenicima, da imaju relevantne informacije kako im pristupiti i kako što bolje ostvariti njihove rezultate. Daroviti učenici, nekako naš fokus je zapravo na njima i visoko motivirani učenici su oni koji daju svoj maksimum upravo ako im se to omogući. Tu onda dobijemo zapravo razvoj njihovih pravih potencijala i to je ono što je svakako jedna velika vrijednost koju naša županija ima i isto smo zadovoljni što smo mi tu da zapravo pomognemo njima ostvariti svoj potencijal kako bi oni danas sutra bili uspješni mladi ljudi, uspješni poduzetnici, uspješni u svom radu i osobnom životu. Što je još ostalo do kraja projekta za napraviti? Puno je toga već tu, ali vjerujemo da će biti još do kraja. Pa zapravo u svim područjima imamo još jedan dio odrađen. Većinu edukacija smo odradili, obavili smo identifikaciju učenika na darovitost. Sada polako radimo edukacije sa učenicima. Recimo, evo, već danas je u izgradnji poučna staza koja će obuhvatiti ovo područje. I edukacije isto za učitelje su i dalje u tijeku. Sada evo idemo sa Centrom izvrsnosti poduzetništvo. Jedna ekološka volonterska akcija nam je upravo u tijeku, jedan likovni natječaj za škole kojima su pripadnici nacionalnih manjina, tako da zaista ovaj projekt osim STEM-a, poduzetništva, aktivnog građanstva, zapravo nudi učenicima i socijalno-emocionalni razvoj koji je jako, jako važan u današnje vrijeme. I naša psihologinja Lucija Pavin je ovdje kako bi nam omogućila da kroz izradu i nastavnih programa koje mi radimo ovdje u centru napravimo ono što je najbolje i što je potrebno učeniku, a posebno visoko motiviranom i darovitom učeniku. S druge strane, također ste mislili i na djecu s teškoćama u razvoju. Oni će također biti uključeni u rad ovoga centra. Tako je. Mi kažemo uvijek, naglasak je nekako na darovitim visoko motiviranim učenicima, ali svakako i ostali učenici su dobrodošli. Dapače, ono što smo isto spominjali, da postoje učenici koji i imaju nekakvu teškoću, bilo fizičku ili drugu, a istovremeno su vrlo, vrlo daroviti u bilo kojem području. Jer, evo, spomenula sam likovni način i likovna darovitost, sportska, dakle svaka darovitost je nešto što svakako treba njegovati i unapređivati.
Postoji i nešto što se zove senzorička soba? Tako je, imamo i naš prostor za senzomotoriku, da, to nas jako veseli. Trenutno se najviše opuštamo mi ondje, ali svakako je nešto što je omogućio učenicima i razvoj njihove motorike same, ali i jedno opuštanje i zapravo nešto što je njima potrebno, a to je rad na koncentraciji zapravo, da oni tu sve ostalo što im je u tom trenutku nepotrebno mogu maknuti sa strane i koncentrirati se na aktivnost koja je potrebna da se tada odradi. Osječko-baranjska županija dakle već ima regionalne centre kompetentnosti, centre izvrsnosti, a sada se može pohvaliti i znanstvenim centrom vrijednim 2.700.000 eura. Imamo i ovaj treći centar koji obuhvaća djecu, uglavnom sa STEM područja, znači govorimo o darovitim učenicima, onima koji danas sutra trebaju biti nositelji ovog društva, ove zajednice, a ova je specifičnost ovog regionalnog znanstvenog centra Panonske Hrvatske je taj da imamo i teleskop, da imamo planetari i da imamo neke stvari koje do sad na području naše županije nismo imali. I svi oni koji zanimaju upravo možda ova vrsta znanosti i učenja mogu upravo ovdje to vidjeti, probati, iskušati, učiti o tome nešto više i naravno mnogo, mnogo drugim stvarima. 900.000 eura je koštao ovaj projekat, partner s nama u ovom projektu je Virovitičko-podravska županija, partneri su još sedam partnera je s nama ovdje iz Splitsko-dalmatinske županije, iz našeg sveučilišta, od raznih škola, fakulteta i tako dalje. I bit će na raspolaganju vrlo brzo svim učenicima koji žele i hoće svoje znanje proširiti, koji žele više naučiti i više dati danas, sutra svojoj zajednici od koje dolaze. Ponos i zadovoljstvo ravnateljica nije mogla skriti jer samo u ovu školu uloženo je više od 900.000 eura. Sretni ste jer imate ovakav projekt, vidimo vam i osmijeh na licu, ali svejedno ćemo vas pitati koliko za vašu školu, ali i vašu sredinu znači ovaj projekt. Ma prevelika je važnost upravo zbog toga što evo prvo smo materijalno poboljšali uvjete naše škole, kao što je i župan rekao, od planetarija, zvjezdarnice, učionice za IKT, odnosno informatiku, tehnički. U područnoj školi imamo kemijske laboratorije i još jednu informatičku učionicu. Osim toga još poboljšavamo i ove kompetencije učenika i učitelja u STEM području, IKT-u, poduzetništvu, aktivnom građanstvu. I najvažnije ona budućnost koja nas sve muči i mori, što ćemo evo, učenike pripremiti za tržište rada i bit će, znači planiramo da sve manje i manje oni iseljavaju iz Lijepe naše i da budu konkurenti na tržištu. Mogu li sve ovo koristiti sva djeca ili postoji neki uzrast za koji je najbolje? Pa svakako smo mi, nismo nikoga izdvajali, od djece s prilagođenim programom do darovitih učenika, znači isključivo su svi pozvani i evo, dobro nam došli. I nisu znači samo naši učenici, nego iz svih županija, zašto ne. Velik je značaj smještanja ovakvog centra u malu ruralnu sredinu. Regionalni znanstveni centar Panonske Hrvatske je jedan od četiriju znanstvenih centara u Republici Hrvatskoj. On pokriva ovo naše područje do Zagreba. Partner u ovom projektu nam je Virovitičko-podravska županija, Centar izvrsnosti Splitsko-dalmatinske županije i BIOS, naši fakulteti i niz drugih partnera. Jako nam je važno bilo smjestiti ga u, evo mogli bismo tako reći, jedan ruralniji kraj, dakle ovdje u Josipovac-Punitovački, gdje nema toliko puno sadržaja i gdje će zapravo djeca dobiti nešto što nitko drugi nema. Namjera nam je dakle dovoditi ovdje učenike iz svih drugih škola, kako naše županije, tako i drugih županije, jer nemaju djeca često prigodu vidjeti planetari i zvjezdarnicu. Ukupna vrijednost ovog projekta regionalnog znanstvenog centra je 2,7 milijuna eura, ali baš u ovu školu je uloženo oko 900.000 eura, dakle u matičnu i u područnu školu, što za građevinske radove, dakle adaptaciju prostora, što za opremu. Oprema je vrhunska, koristit će sigurno svim učenicima, ali ne samo učenicima, radimo na dvije razine, dakle osposobljavamo nastavnike koji će u budućnosti raditi sa darovitim učenicima. Prošle školske godine smo na razini županije naše i Virovitičko-podravske proveli testiranje učenika četvrtog razreda, gdje smo dobili rezultate koji su to učenici daroviti. Oni sada dolaze ovamo na dodatne radionice i zapravo ih se potiče da razvijaju tu svoju darovitost. Kada je u pitanju oprema koja se trenutno nalazi, ali i ono što će još doći, a ima toga još dosta što treba doći u ovaj znanstveni centar, sada ćemo detaljno proći sve to sa pravom osobom za to. Gospodine Ocvir, krećemo od u stvari početne točke.
Gdje se sada nalazimo i što je ovo ovdje pokraj nas? Evo, početna točka, ujedno i najatraktivniji dio regionalnog znanstvenog centra Panonske Hrvatske, zvjezdarnica. Ovdje evo, opremljeni smo sa zvjezdarnicom, sa profesionalnim teleskopom za promatranje planeta i ostalih nebeskih tijela, zvijezda i sazvijeđa, tako da kompletno digitalizirana platforma za teleskop, pa i ova kupola koja je isto tako motorizirana, koja kreće pokrete i pri promatranju, kada promatramo ta nebeska tijela, imamo automatizaciju i praćenje nebeskih tijela za koje smo zainteresirani. Što će se sve moći vidjeti ovim teleskopom? Pa evo, kažem od planeta, znači planete Sunčevog sustava, onda neki drugi susjedni zvezdani sustavi, pa do Sunca, također smo moći promatrati Sunca. Imamo posebne filtere uz pomoć kojih možemo na više razina i u više tih sfera promatrati Sunca, pa tako možemo i od onih baklji, pa do nekog kretanja Sunca i nekih drugih aktivnosti koje se na Suncu događaju. Ušli smo sada u ovaj zatvoreni dio centra. Gdje se trenutno nalazimo? Ovo je u stvari prostor za astronomiju, opet za astronomski centar, gdje smo isto opremljeni hardverskim i softverskim alatima za obradu informacija koje na kraju konca opet primimo tamo gdje smo bili sada iz zvjezdarnice, ili obradu podataka koje prikupljamo opet uz pomoć astronomskih kamera i drugih nekakvih alata i obrađujemo tu podatke. Tu smo opremljeni vrhunskom opremom za analizu podataka, također i sa IKT opremom koja može služiti i za druge aktivnosti upravo koje ćemo imati, od robotike do drugih, a ne samo astronomije. Tako da je to onako radni prostor u kojem je primarno astronomija, ali se također može primijeniti i za druge znanstvene kategorije. Vidimo, predviđeno je dosta mjesta, moći će primiti i veće grupe učenika. Pa tako je, možemo primiti veću grupu učenika do 25 učenika. Naravno, opet možemo prilagoditi prostor i za više. Nama su uvijek idealne grupe i 15 do 20 učenika, kada se može s tim učenicima i obraditi određeno tematsko područje, istraživanje ili bilo koje druge teme u interesu znanosti i centra koje obrađujemo. Postoji li nekakav idealan uzrast djeteta koje će moći koristiti ovo, ili će ovisno o uzrastu djeteta biti onda prilagođen sadržaj koji ćete s njima obrađivati? Pa mi praktički ne postoji nekakvo pravilo. Mi ovdje radimo sa djecom osnovnoškolske dobi. Odrađeno je i testiranje na darovitost djece četvrtog razreda i sad bi to trebalo biti nekakav kontinuitet, jer djeca četvrtog razreda prošle godine su sada peti razred i tako kroz neko vremensko razdoblje kako generacije prolaze, trebalo bi biti svake godine odrađivati to testiranje kako bi od četvrtog razreda, kad se djeca počinju usmjeravati u neke zone interesa i biti jednostavno registrirani kao učenici koji imaju interes za određeno područje. Ovo je područje STEM-a, znači dosta široko područje gdje se mogu profilirati njihovi interesi i njihovo zanimanje za određeno područje. Evo sada kada spominjete učenike koji su već prošli to testiranje, kakvi su bili oni nekakvi općeniti rezultati, odskače li neko područje? Pa mi smo išli sada na testiranje na darovitost na matematiku, znači na taj dio rezultati su onako u biti zanimljivi. Obrada rezultata može biti kompetentna u slučaju da se to testiranje nastavi sljedećih godina. Jer mi smo to sad počeli, imamo taj nekakav početni status, znači tu nekakvu startnu poziciju prema kojoj možemo obrađivati podatke tek u nekakvim sljedećim godinama, odnosno sljedećem razdoblju, a svakako učenici koji jesu primijećeni, da tako kažem, imaju tu mogućnost ovdje raditi na sebi i na svom razvoju obrazovanja i zoni interesa koji ih već zanima. Jesu li djeca već koristila ovaj prostor? Znamo da nije sva oprema došla i da centar u stvari nije još zaživio punim plućima, kako se to kaže, ali jeste li im dopustili da zavire? Jesmo, da, evo, baš dolaze redovito i učenici naše škole u posjeti. Obično to bude onako jako, jako dobro reagiraju i brzo prođe vrijeme, pogotovo samo da obiđemo i zvjezdanicu i da obiđemo
te alate koje imamo, kasnije ćemo vidjeti te alate za tehničku kulturu, ih jako, jako privuče i motivira. Imamo tu anegdotu, djeca kad dođu ovdje u naše prostore, kažu, odmah se osjećam pametnije kad sam došao ovdje. I sada kažem, pogotovo sad kad dođu ti nekakvi robotika i drugi alati koji su njima zanimljivi, hardverski, softverski i slično, to će njima biti savršeno. Već sada, kad još kažem, imamo još posla da formiramo sve skupa, da instaliramo ono što trebamo, da podesimo uređaje i da sve to dovedemo u onu, što se kaže, tip-top završnu fazu, ali čak i nakon toga uvijek tehnologija ide naprijed i mi kroz godine ćemo svakako morati opet unaprijediti sve to i opet ćemo morati tražiti načine da to nekako oplemenimo i da još i više opremimo taj prostor kroz to neko razdoblje koje nam slijedi. Tehnologija ide neminovno jako brzo. Djeca pogotovo su jako vješta u svemu tome i oni se snalaze u svim tim novim izazovnim aparaturama i to što oni već imaju, tako da kažem, imaju tu priliku napraviti još više u tome, a mi ćemo dati tu priliku kroz te godine koje budu slijedile. Sad se nalazimo u senzoričkoj sobi, ja ću ju tako nazvati, a vi ćete me ispraviti i reći njezin točan naziv i u stvari čemu služi i kakva je sve oprema ovdje zastupljena. Ovo je prozor senzor motorike i sam naziv kaže ono senzor, znači senzori motorički, što ovdje imamo tu opremu vizualno senzorne panele. Evo tu gdje vidimo gdje paneli reagiraju na zvuk, što je djeci jako zgodna stvar i za opuštanje i za nekakvu pripremu, za neke aktivnosti, jer ono kad ovdje dođe to je točno onako opuštanje, ovako kako sam se ja opustio i sad kako razgovaramo reagiraju ti senzori i jednostavno imaju tu funkciju da djecu ili opuste ili da im pomognu nekim njihovim upravo u opuštanju i da nekakve stalne svoje brige i probleme dječje staje sa strane i da tu nekako uđu u taj nekakav drugačiji svijet gdje i upravo i ova oprema i pomaže. Ovo je jedna terapeutska njihaljka gdje onako isto se djeca mogu opustiti. Imamo ove podne elemente, imamo ovu strunjaču senzomotoričku koja također svijetli kada se na nju legne, kada se po njoj kreće i jedan senzomotorički stup svjetlosni koji još moramo nadograditi da bi doveli u potpunu funkciju. Dakle, ovo je prostor gdje uskoro očekujemo i ostatak opreme i montaže da može biti u svojoj punoj funkciji, ali puno je, kažem, korisna upravo zato da djeca i mogu ili riješiti nekakve svoje frustracije uz opuštanje ili nekakva priprema prije predavanja ili jednostavno samo za opuštanje gdje u biti imamo našu stručnjakinju psihologinju koja i vodi to. Tako da gledali smo i to da budu nekako uključeni stručnjaci koji će i upravljati tom opremom i koji će znati voditi djecu i voditi te nekakve edukacije koje će koristiti i prostor i opremu u najbolju korist djece. Krenuli smo od zvjezdarnice, sad nas evo na onoj finalnoj točki, rekli bismo tako, ako sam dobro naučila, planetari. Tako je, ovo je planetari, opet ono što ste rekli, prva točka zvjezdarnica, zadnja planetari, opet nekako sve to povezano, taj krug se ovdje u biti ne završava, nego se nastavlja opet dalje. Ovo je planetari gdje u biti je primarno za projiciranje nekakvih proučavanja opet svemira i astronomskih tema. Ono što se promatra u planetariju, opet ono što smo govorili na početku uz obradu i analizu podataka, ovdje možemo to prikazati u video snimci ili možemo prikazivati video edukativne materijale u projekciji 180 stupnjeva. Gdje su ovako ove zgodne vreće gdje djeca dolaze, oni se mogu opustiti ovdje leći na pod ili sjesti ili polusjesti što god i gledati projekciju koju već pripremimo. Primarno je stvoreno za astronomske teme, međutim, budući da imamo i dosta prirodoslovlja i znanstvenih područja, možemo i kreirati i sami filmove ili obrađivati filmove u toj pogledu i rezoluciji 180 stupnjeva kada možemo i sami postaviti i kreirati taj video prikaz da bude puno zanimljiviji djeci. Ovdje kada se uključi projekcija bude i zanimljivo to što
nije onaj klasični ravni prikaz, nego se, znači, ravnopravno može gledati svaki kut filma ili nekog prikaza iz svih, znači, kutova kako se već postavi. I to je ta prednost ovakvog kupolastog platna projekcijskog. Da, evo, sada se, ako se ne varam, raširilo, u početku je drugčije izgledalo, da. I to je ovaj zvuk koji se čuje iza nas u pozadini. Ono što je bitno za reći, ona famozna riječ decentralizacija koja se provlači kroz političke vode, ovdje je također na djelu. Namjerno je smješten centar u ruralnu sredinu i kako bi se zbivanja dovela u jedno ovako, možemo slobodno reći, malo mjesto, ali isto tako i zbog prednosti kada je u pitanju astronomija, jer u ruralnim sredinama naravno nema toliko svjetlosti kao u urbanim. Pa evo, to je ta prva prednost, ta decentralizacija, gdje u ruralna područja povezujemo opet sa, dajemo šansu svima. Mm-hmm. I tako ruralna područja, pogotovo danas kada je to sve nekako globalizirano, pa opet nismo ograničeni ni sa nekakvom mobilnošću. Tako da je to dobro što je napravljeno ovdje, jer možemo povezati i sva ruralna područja, područja i gradska, s tim da, evo, ovo je baš specifičan projekt gdje imamo i partner, recimo ono, Osječko sveučilište, imamo BIOS Osijek, gdje imamo jako dobru suradnju, gdje oni dolaze kod nas na edukacije, odnosno šalju svoje predavače koji educiraju djecu. Ovdje smo nekako, kažem, dobro prometno povezani, gdje nam dolaze i učenici iz drugih škola, znači iz cijele Osječko-baranjske županije pa iz Virovitičko-podravske županije. A taj nekakav dio decentraliziran je jako dobar, zato što u biti možemo dati priliku i svima i nekako naglasiti da možemo pružiti tu, ajmo reći, i priliku i da se svi jednostavno okoriste tom nekakvom znanstvenom aktivnošću, što mogu imati nekakve svoje prednosti doći ovdje kod nas. U svim dijelovima još nekako, ali ovdje pojma nemam gdje se nalazimo i što će se ovdje događati, pa ću vam naravno prepustiti riječ da nam pojasnite što su ovi, možemo li ih nazvati strojevima uopće? Možemo, strojevi, uređaje ili slično. Ovo je i moj isto nekako omiljeni predmet, jer ono, postoje softveri, postoje neki druge kategorije, ali meni je ovo dobar prostor, zato što ovo je prostor tehnička kultura. Pa meni je u sve te aplikacije i sva ta dostignuća elektronska nekako dosta drago to da djeca mogu raditi nešto i sa rukama. Znači, ono što je ta upravo omogućava tehnička soba je da imamo moderne alate koji se opet su ovdje samo alati u službi toga da se djeca opet educiraju i da imaju aktivnosti i u ovom pogledu tehnike, gdje smo opremljeni sa ovim 3D printerima, opet naravno usko povezano sa softverskim dijelom priče, ali ovdje imamo također i ozbiljne alate, recimo imamo tu supnu bušilicu profesionalnu, imamo laserski rezač, imamo te alate koje se koriste u tehnici, ali opet kažem za sve one aktivnosti koje će djeca ovdje odrađivati. Pa mogu izrađivati od, recimo, nekakvih ideja, od inženjerskog dijela gdje će oni sami kreirati nekakve oblike, nekakve ideje, pa i od poduzetništva gdje će oni osmišljavati nekakve svoje proizvode, gdje će moći ovdje napraviti taj svoj nekakav koncept prvi, ideju, znači ono što kažemo od ideje do prototipa, a kasnije naravno možda se izvodi kasnije u životu mladih ljudi nekakav i poduzetnički duh, gdje će opet oni nastaviti razvijati te svoje interese prema poduzetništvu i prema ovom tehničkom dijelu koji omogućava edukaciju i omogućava im prostor i šansu da se ovdje isto iskažu. Da, spominjali smo motoriku kada smo bili u onoj tamo prostoriji, nekako se stječe dojam i sve se u stvari više to ističe da današnja djeca su sve slabija kada je u pitanju motorika, pogotovo ona što se kaže fina motorika. Tako, tu je malo zanemareno, pogotovo nažalost to je ta nekakva loša strana elektroničkih noviteta, gdje djeca sve manje koriste tu svoju motoričku sposobnost izrade ili nečega što već to podrazumijeva.
ali ovdje će imati priliku i onako dosta je to i smanjeno i u nastavnom procesu. Tehnička kultura je dosta zanemarena i tu bih svakako stavio naglasak na to da treba djeci omogućiti da rade i s rukama, da rade na tim nekim tehničkim i motoričkim stvarima i omogućavaju onda i sebi taj razvoj u tom smjeru, a u isto vrijeme, ono kao što sam rekao, i u poduzetništvu i u drugim smjerovima gdje će oni već krenuti uz pomoć ovih alata. Alat je samo pomoćno sredstvo za ostvarenje nekog cilja koji je onako već u budućnosti zacrtan svakom pojedincu. Odlično, hvala vam lijepa na vodstvu kroz znanstveni centar i naravno kroz nekih 6 mjeseci kada sve ovo skupa zaživi. Želimo vam puno uspjeha u radu i puno sretne i zadovoljne djece koje će proći kroz centar. Evo, hvala lijepo, ja se nadam da će centar i zaživjeti u svom punom obliku i da će nastaviti u tom smjeru i u budućim i u sljedećim godinama gdje stvarno očekujemo i više generacija da prođu kroz to i da se i mi isto na neki način i ažuriramo u našim znanjima i da nastavimo dalje u znanosti i obrazovanju tim putem. Čini se kako je ovih proteklih 30 minuta emisije bilo kao put kroz jedan paralelni svijet, svijet koji će osim djece koje pohađaju ovu školu moći koristiti svi učenici, ne samo naše županije, već i puno, puno šire, a vjerujemo da će tako i biti. Projekt završava tek kroz nekih 6 mjeseci kada će u stvari u potpunosti biti i opremljen i zaživjeti, a ja vjerujem da ćemo mi još pokoji put imati prilike izvještavati odavde. Hvala vam lijepa na gledanju.